Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobro vam večer u zadnjem danu radnoga tjedna. Dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera. Šesti regionalni forum obiteljskog smještaja Istarske županije održat će se idućeg tjedna u Medulinu. Najavili su na konferenciji za medije u vijećnici Medulinske općine predstavnici organizatora iz Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Pula. Ovo je prvi puta da će domaćin regionalnom forumu obiteljskog smještaja naše županije biti jedna općina. A razlog zbog kojeg je odabrana općina Medulin je to što spada u najturističkiju općinu u Hrvatskoj, koja je prošle godine zabilježila više od 2 milijuna i 800 tisuća noćenja. Pritom obiteljski smještaj čini udio od 33% s ukupno 26 tisuća ležaja. I baš zbog te velike brojke i velike tradicije obiteljskog smještaja u Medulinu mi smo željeli da se približimo, dakle, iznajmljivačima na području općine Medulin. Zahvaljujući potpori općine koje su organizator u ovom smislu, imat ćemo jedan vrlo kvalitetan forum na kojem će predstavnici, ja bih rekla, prije svega kako državnih institucija, tako nekih drugih, koji su važni za pružanje kvalitetne usluge gostima u obiteljskom smještaju, biti na usluzi kroz kratke kroki teme od 15 minuta. Program je, kažu organizatori, kreiran prema željama članica zajednice obiteljskog turizma pri Županijskoj komori Pula. I kako smo pokušali na forum dovesti sve one koji njima zapravo trebaju dati informacije koje su im najpotrebnije, počevši od turističke inspekcije, od porezne uprave, od policijske uprave, istarskih domova zdravlja, turističke zajednice, upravnog odjela za turizam Istarske županije, Hrvatske obnove za Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Zatim imamo i puno tvrtki koje nude svoje usluge i proizvode za obiteljski smještaj. Na forumu je predviđena i panel rasprava na temu rekategorizacije i podizanja kvalitete obiteljskog smještaja, a biti će pokazani i primjeri dobre prakse. Načelnik općine Medulin, Goran Bujić, izrazio je zadovoljstvo što se jedan takav forum organizira u njihovoj općini. Zaista privatno smještaj treba itekako dati veći doprinos općenito i veću pažnju, više im posvetiti mogućnost i edukacije i mogućnost nekako izjednačavanja kvalitete ponude kako bi kao destinacija bili još bolji, kako bi u biti broj noćenja po krevetu isto tako pratio u smislu tendencije rasta, ritam, isto tako kao što apsolutan iznos broja noćenja raste iz godine u godinu. Dakle, imamo sve veću konkurenciju, to je činjenica, sve više smještenih jedinica, međutim, ukoliko se radi na kvaliteti proizvoda i adekvatnoj promociji uz pomoć pri financiranju za, naravno, ulaganje u kvalitetniju ponudu, mislim da bi i broj noćenja po krevetu isto tako mogao biti u porastu, što je interes naših mještana. Jedan od segmenata o kojem treba razgovarati, napominju u komori, je i osiguranje svih infrastrukturnih potreba za višestruko veći broj ljudi tijekom ljetnih mjeseci. Nakon foruma predviđen je vođeni obilazak obnovljene stare vjetrenjače Mali na Vitar u Medulinu. Šesti regionalni forum obiteljskog smještaja Istarske županije održat će se idućeg utorka 26. veljače s početkom u 12 sati u Medulinskom hotelu Par Plaza Belvedere. Za sudjelovanje na forumu potrebna je registracija koja se može obaviti na internetskim stranicama općine Medulin ili Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Pula. Organizator je predvidio mjesta za 130 sudionika. Rak dojke vodeće je sjelo raka kod žena u svijetu, Europi, Hrvatskoj i Istarskoj županiji. Uzrok je prerane smrti žena u dobi do 64. godine života. Upravo se iz tog razloga žene pozivaju na mamografiju u sklopu 6. ciklusa Nacionalnog programa za rano otkrivanje raka dojke. Više od četvrtine žena oboljelih od raka u Istarskoj županiji oboljelo je upravo od raka dojke, a statistike kažu i kako će od ove zloćudne bolesti oboljeti svaka deveta žena.
Spriječiti nastanak raka dojke nije moguće, te je stoga bolest potrebno što prije otkriti. Mamografija je dobrovoljna i u svijetu najučinkovitija metoda za rano otkrivanje ove bolesti. Postavljanje dijagnoze u ranom stadiju i pravilno liječenje omogućuju petogodišnje preživljenje kod 96% oboljelih. Upravo se zato u Hrvatskoj od 2006. godine provodi nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke, kojim se žene od 50 do 69 godina pozivaju na besplatni mamografski pregled. To su u ovom šestom ciklusu žene koje su rođene između 1950. i 1969. Znači 19 godišta. One će dobiti poziv sa točnim terminom mamografije u njima najbližu radiološku ordinaciju. Mi pozivamo u opću bolnicu Pula, te u ispostave istarskih domova zdravlja u Rovinju, Umagu, Labinu i Buzetu. Odaziv je do sada, ističe Lazarić Zec, bio zadovoljavajuć, oko 65%. Ovom prilikom samo mogu reći da se rak može dogoditi svakoj ženi, rak dojke. Znači preko 75% oboljelih nema nikakav rizični čimbenik od onih klasičnih o kojima govorimo, već ta pojavnost raka dojke u stvari raste kako mi žene starimo. Na besplatnom telefonu Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije od ponedjeljka do petka od 12 do 15 sati medicinske sestre daju informacije o programu, usklađuju ponuđene termine s obvezama žena, primaju informacije o obavljenim mamografijama i pružaju drugu stručnu pomoć. Odazovite se pozivu na mamografiju, brinite o svom zdravlju. Peta pulska iksica, noćna utrka centrom grada, dobiva veliko pojačanje. Ove će se godine u rujnu s pulskom iksicom i festivalom svjetla Vizualijom spojiti i prvi pulski maraton. Evo što su organizatori otkrili na današnjoj konferenciji za medije. Ideja za pokretanjem prvog pulskog maratona postoji već dugo, no uvjeti za pokretanjem ovog sportskog događaja poklopili su se baš ove godine. Tako će vikend od 20. do 22. rujna u Puli biti bogat događanjima, pulskom iksicom, festivalom Vizualija te prvim pulskim maratonom. Odlučili smo da ćemo spojiti festival Vizualiju sa maratonom, odnosno da budu isti vikend, iz razloga što želimo motivirati ljude da i taj sportski dio, ne samo ovi koji dođu zbog Vizualije, da produže vikend i da budu što duže u gradu. Tog će vikenda svatko moći pronaći nešto za sebe. No krenimo redom. Evo što nas očekuje na ovogodišnjoj pulskoj iksici. Odlučili smo malo proširiti naše aktivnosti, tradicionalno u petak podizanje brojeva i Expo ove godine po prvi puta na Đerdinima, dakle prezentacija svih proizvoda i usluga svih naših partnera na Đerdinima i standardno ove godine u areni start utrke u 8.30 ispred arene na 5 i 10 km, nakon čega će biti finiš i veliki parti u areni, a ono što se događa u nedjelju će vama reći od gospodine Robert Franković. Na pulskom maratonu, dakle u nedjelju, očekuje nas vrlo atraktivna utrka, dva kruga duljine 21 km, dakle 42 km, 195 metara, start je ispred pulske arene. Trči se u Porivi, uz Uljanik, prema Muzilu, kroz autokamp Stoju i onda obilaznicom ponovo nazad prema areni. I nakon drugog kruga cilj je u amfiteatru u areni. Utrku posebnom čine start i cilj u amfiteatru, što organizatorima daje sigurnost da će se Puli odazvati brojni maratonci i polumaratonci. Grad se za organizaciju ovakve manifestacije odlučio iz više razloga. Prvo zbog promocije zdravog načina života, ali i stvaranja dodatnog motiva dolaska u Pulu. Ciljamo upravo mjesece izvan one špice kada su turistički kapaciteti onako popunjeni, jer želimo normalno da ovo postane jedna tradicija, motiv dolaska i ne manje bitno da na taj način kroz sport promoviramo grad Pul i našu kulturnu baštinu. Prvi pulski maraton snažno podržavaju pokrovitelji Arena Hospitality Group i Uniline.
Jedan od unutar cijelog programa je dodijeljen baš našim najmlađim građanima. To će biti sigurno djeca, pravovremeno ćemo uključiti i naše škole, osnovne, sa raznim naravno godištima. I želja nam je brendirati baš jedan tu našu, taj segment dječjih utorka pod našim nazivom u smislu pripadnosti i ovom gradu i našoj areni i naravno našoj kompaniji. Smatramo da je to jedna kvalitetna manifestacija koja je u stvari na neki način započela ove godine u ovakvom obliku i za koju sasvim sigurno treba malo vjetra u jedra dati i tu smo prepoznali naš interes i kao što sam rekao, zajedno sa građanima, odnosno sa gradom Pulom i mjestom gdje je naše sjedište u principu, smatramo na neki način to svojom obavezom da pomognemo razvoj i turizma i svega ostalo. Dugoročno, kažu organizatori, Pula ima sve uvjete za organizaciju kvalitetnog i velikog maratona. Procjenjuje se da će tog vikenda u rujnu u Puli sveukupno trčati 1500 trkača. Vladi je jedino bitno štancati zakone, a da se pritom uopće ne razmišlja o provedivosti istih. Nedostaju analize rezultata donesenih zakona, pa mi nemamo prilike uopće vidjeti je li donošenje nekog zakona polučilo uspjeh ili nije. Izjavio je to jučer u Saboru zastupnik IDS-a Tulio Demetlika, upozorivši na neprovedivost zakona u našoj zemlji. Demetlika je kao najnoviji primjer neprovedivosti izglasanog zakona naveo slučaj zakona o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda koji je stupio na snagu 16. veljače ove godine. Dva dana kasnije je objavljen na internetskim stranicama Narodnih novina, a u prijelaznim i završnim odredbama propisuje se kako planove djelovanja za 2019. predstavničko tijelo općina i gradova te Gradska skupština grada Zagreba mora donijeti do kraja veljače ove godine. Drugim riječima, od objave predmetnog zakona na internetskim stranicama Narodnih novina pa do istoka roka za donošenje plana djelovanja od strane predstavničkog tijela, ostalo je svega 10 dana za izradu predmetnog plana, pripremu materijala za gradsko vijeće, sazivanje i održavanje sjednice, raspravu na sjednici, kao i donošenje samog plana, a o provođenju savjetovanja o nacrtu plana sa zainteresiranom javnošću nema smisla ni govoriti. Istaknuo je Demetlika te je na kraju svog izlaganja uputio nekoliko pitanja državnim tijelima. Da li birokracija u ministarstvu vodi računa o rokovima i mogućnostima provođenja izglasanih zakona? Da li netko u ovoj zemlji razmišlja o tome da se jedinice lokalne samouprave dovode u situaciju u kojoj su fizički onemogućeni provoditi zakone? I koju poruku ova vlada šalje određivanjem ovakvog kratkog roka? Ja mislim da šalje poruku da imamo zakone čime zadovoljavaju svoju formu, a reformi nema, a na terenu nam problemi i dalje ostaju. U zadnjim kratkim vijestima za ovaj tjedan izdvojili smo. Sudionici studijskog putovanja 21. naraštaja ratne škole Ban Josip Jelačić posjetili su grad Pulu, a u prostorijama komunalne palače sudionike predvođene brigadirom Draganom Basićem, načelnikom zapovjednog stožera škole, ujedno i voditeljem studijskog putovanja, primili su zamjenica gradonačelnika Elena Puh-Belči i pročelnik ureda grada Aleksandar Matić. Istarski župan Walter Flego u pratnji predsjednika Skupštine Istarske županije i predsjednika vatrogasne zajednice Istarske županije Valtera Drandića i vatrogasnog zapovjednika vatrogasne zajednice Istarske županije Dina Kozlevca u Šibeniku je bio u radnom posjetu Šibensko-kninskoj županiji. Tom se prilikom župan Flego susreo sa županom Goranom Paukom s kojim je razgovarao o privlačenju sredstava iz EU fondova, projektu digitalizacije županijske uprave, kao i primjerima dobre prakse po pitanju civilne zaštite. Judo klub Istarski borac iz Pule obavještava sve zainteresirane da od 5. ožujka 2019. započinje s radom nova skupina, Judo curice. S obzirom na sve veći broj judašica, skupina je osnovana s namjerom promicanja žena u judu, te formiranjem ove grupe žele pozvati sve curice koje žele upoznati i trenirati judo, s
stvarati nova neraskidiva prijateljstva koja će ih pratiti tijekom njihovog zdravog razvoja i odrastanja, te da se jave u dvoranu judo kluba Istarski borac koja se nalazi u sportskom centru Mirna, Patinađo Marulićeva 4, utorkom i četvrtkom u terminu od 17 do 18 sati. Eto, djevojčice, krenite na judo. godine UNESCO je 21. veljače proglasio Međunarodnim danom materinjeg jezika. Taj dan jučer je obilježila i gradska knjižnica i čitaonica Pula, a mi smo doznali na koji način. Evo, uz radionice koje su bile i na dječjem odjelu i u dječjoj knjižnici, centralni događaj, recimo to tako, je bilo predstavljanje knjige Marije Družeta iz moje brbljave škrinjice. Knjiga koja se savršeno uklopila, posebno je pisana je na dijalektu, uz besidarnik, tako da i mi pridonosimo očuvanju, na ovaj način očuvanju jednog dijalekta materinjeg jezika. Istraživanja pokazuju kako polovici od 6000 svjetskih jezika prijeti nestanak u idućih nekoliko naraštaja, jer polovicu svih jezika govori samo 10000 i manje govornika, a čak četvrtinu samo 1000 osoba. Obrazovni sustavi širom svijeta i internet zanemaruju tisuće jezika, što ugrožava i bogatstvo ljudskoga znanja. Upravo protiv toga bori se i spisateljica Marija Družeta, koja pišući poeziju za najmlađe, od najmlađe dobi uvodi riječi na dijalektu, te iako nisu svima poznate, pokušava ih prevesti na djeci razumljiv način i koristeći besidarnik, odnosno riječnik. Ova knjiga je namijenjena prvenstveno djeci između 6 do 13, 14 godina, za, znači, naraštaj malo mlađi školski, ali mogu i stariji itekako nešto naučiti, jer ja sam, knjiga je pisana na standardnom književnom jeziku, na dijalektu. Čak sam napravila usporedbe, recimo jednu istu pjesmu sam na standardu, pa onda na dijalektu da djeca lakše. Ova knjiga ima i besidarnik, riječnik, radi lakše da djeci. Onda, s obzirom da me općina Medulin financirala, inače kako šoldi nigdje ni, ja sam inače, neovisno o tome, ja sam obradila sva mjesta s područja općine Medulin i poigrala sam se toponimima s tih mjesta. Ali sam imala dosta pomagača koji su mi pomogli, jer trebalo je te toponime znati prilagoditi značenje njihovo djeci, jer inače kako bi bilo. I onda podijeljena je u 4 ciklusa. Jedna ciklus je basnovite basne za lijevo i desno uho. Drugo je treba znati, male pouke. Treća je beznaslovni versi koji nemaju naslova. I četvrti su tondini iz moje kolajne. Više o promociji ove knjige možete doznati i kroz našu dječju emisiju Mali svijet ove nedjelje u 17.30. Talentirani glazbenik iz Pule, Sandro Lučić, predstavlja novi singl Izgubljeni sjaj. Sandro od malih nogu pokazuje interes za glazbom, a kako je došlo do ove pjesme, objasnio nam je autor. Pjesma je nastala tako da je meni Sanja Brnobić, moja prijateljica iz djetinjstva, poslala stihove, inspirirane nekakvim stvarnim događajem i pročitao sam ih i onako sam si pomislio, ma da li ja mogu otpjevati nešto što nisam ja napisao. Ali eto, pronašao sam se u tim stihovima, mislim da se svi možemo pronaći u stihovima nekakvog rastanka. Tako da, eto, koliko god bio bolan, koban, rastanci mogu biti bolni i kobni, ja sam htio da melodija bude pozitivna i da taj bit, taj ritam što čujete, da to je zapravo srce koje kuca. Znači da, ok, došlo do rastanka, ali nije kraj. Život ide dalje. U daljini stope se gube, snijeg ih je zameo skroz, ne sjećam se. Sandro Lučić nam je otkrio tko stoji za njegovog prvog zanimljivog glazbenog videa. Ja sam bio jako uporan, javio sam se mladom redatelju u Rovinju, Paolu Gentiliniju, jer jako volim njegov rad.
on je, ja bih rekao, on je naš nekakav Tim Burton, zato što zaista ima super viziju, pomalo mračnu, bajkovitu, tako da se to odlično uklopilo sa ovom metaforom izgubljenog sjaja. I snimali smo cijeli dan u Rovinju, bilo je jako, jako hladno, ali eto, cijeli taj tim, bili su toliko opušteni da smo to odradili kao profesionalci. Da si ja sam odradio kao profesionalac, oni jesu. U stvaranje svog prvog singla Sandro je uključio i jednog od svojih glazbenih idola. Riječ je o Marijanu Jeleniću iz grupe Nola. On je zapravo nekakav moj, mislim, on će se smijati kad ja to kažem, ali mentor, budući da ja se divim njemu od još od djetinjstva i volim Noline pjesme, tako da igrom slučaja u suradnji sa Teatrom Naranča mi smo se upoznali, tako da ima taj senzibilitet prema glazbi koji se meni jako sviđa i nekako smo se sprijateljili, skompali i eto, on mi pomaže, usmjerava me i čak je jedan od autora aranžmana uz mene i Klaudiju Racan-Ukošić. U Sandrovim planovima nalazi se album. Upitali smo ga kad misli da će se to ostvariti. Pa evo, mogu vam reći da druga pjesma praktički samo što nije gotova i ja se nadam, pustit ću da ova pjesma malo zaživi i nakon ljeta bi mogao izaći drugi single, tako da. A album, radi se na tome. Uživajmo u glazbi Sandra Lučića. U 22. kolu Hrvatskog nogometnog prvenstva nogometaši pulskog prvoligaša NK Istri 1961 na Drozini dočekuju zagrebačku Lokomotivu. Prilika je to Puljanima za osvajanje prvih bodova u nastavku prvenstva. Na konferenciji za medije u klubskim prostorijama trener Krunoslav Rendulić kazuje kako ih u nedjelju čeka zahtjevna utakmica. Igramo protiv protivnika koji je izuzetno kvalitetan, koji ima izuzetno kvalitetne pojedince, da ne nabrajam sad sve. Puno ih je. Tako da prijeti opasnost sa svih strana. Naravno da mi očekujemo da ćemo pružiti dobru igru i da ćemo konačno upisati bodove. Tako ako analiziramo samo igru, golu igru, ajde, možemo to tako zaključiti, ali s obzirom da je to puno kvalitetnih pojedinaca, to je samo pitanje vremena kad će eksplodirati. Nadam se da neće proti nas. Trener zeleno-žuti dodaje da će to biti sasvim druga Lokomotiva od one koju su krajem siječnja pobjedili u finalu turnira Arena Cup u Medulinu. Za nedjeljni susret neće mijenjati formaciju igre, ostaje na 4-2-3. A što se tiče sastava za prvu jedanaestoricu, trenutno, kaže, konkurira 14 igrača, no još ima dileme za tri pozicije, zadnjeg veznog, lijevog krila i stopera, što će odlučiti na dan utakmice. Jedan od onih koji bi mogao zaigrati je i veznjak Stefan Lončar. Na nama je da dobijam utakmice, jer bez pobjeda mi ćemo ostati tu gdje jesmo i drugi timovi koji su ispred nas mogu da nam se udalje, ali mi to ne želimo, moramo da počnemo da dobijamo da bi se popeli jednu stepenicu više. Na nama je da radimo i nadamo se da ćemo u nedjelju postići taj gol i da ćemo dobiti dosta 1-0. Ulaznice za nedjeljni susret mogu se kupiti na dan utakmice u boksu iza sjevera, a susret na Drozini u nedjelju započinje u 15 sati. Odlazimo po novosti iz Primorja i Gorskog Kotara. U narednim minutama pogledajmo koje su vijesti za danas izdvojile kolege sa kanala RI. Zlata Luksetić, majka Juanita Luksetića, presretna je. Molba za pomilovanje njenog sina napokon je potpisana. Sretna sam zbog toga, puno hvala predsjednici što je reagirala kao čovjek. Prvenstveno je za mene velika žena, majka, i puno je hvala. A isto tako hvala puno svim medijima, jer svi ste mi pomogli i ublažili malo sve te moje muke. Juanito je također zahvalan svima koji su mu pomogli, ali njegovo zdravstveno stanje u ovom je trenutku ugroženo. Iscrpljen je i psihički i fizički, tvrdi mama Zlata. On vam ništa ne radi osim što se brine da imamo drva u kući,
ohrani, s obzirom da sam ja bolesna, pa uglavnom više meni priprema on nego ja njemu, ali ne može praktički drugo ništa raditi. Teško bolesnom Juanitu, koji se od djetinjstva bori sa simptomima multiple skleroze, ulje kanabisa još je uvijek jedina šansa za spas. Juanito smatra da bi trebali svi imati slobodu za tu biljku koja pomaže i tko želi, tko može, a on se dalje trudi i traži šta bi njemu pomoglo. Juanito, nažalost, nije jedini takav slučaj u Hrvatskoj. Njegovim pomilovanjem ne završava mučna priča svih onih oboljelih od multiple skleroze. Idući potez bi trebao biti onaj hrvatske vlade, donošenje zakonske regulative koja će osigurati kvalitetu i kontrolu korištenja kanabisa u praksi. Stigli smo i do rubrike vremenske prognoze, koje će nam najaviti kakav nas vikend očekuje. Vremensku nam je prognozu pročitala ekipa Regional Expressa. Pretežno sunčano, hladno i vrlo vjetrovito. U unutrašnjosti umjeren i jak sjeveroistočni vjetar, u višem gorju s olujnim udarima, a na Jadranu i predjelima uz njega jaka i olujna bura s orkanskim udarima koja će pojačavati osjet hladnoće. Temperatura od 4 do 9 Celzija. Bilo je ovo sve u vijestima Istre i Kvarnera za ovaj tjedan. Ostanite uz program TV Nove na kojem slijedi Forum 1, potom u 21 sat analitički komentar u emisiji Fokus. U 21.35 pogledajte emisiju Medionauti, pa u Zdrav mozak. Srdačan pozdrav u ovotjednim vijestima. Doviđenja.